Ono što je u Americi 911, a u Australiji 000, u Hrvatskoj i državama Europe i nekim državama svijeta je 112, jedinstveni europski broj u slučaju nesreća ili potrebe djelovanja hitnih službi. U Europi se prvi put pojavio 91. a u Hrvatskoj 2005. zamijenivši brojeve policije, vatrogasaca i hitne. Hrvati su u ovih 12 godina prihvatili jedinstveni broj i tijekom 2016. ga okrenuli 1.600.000 puta. U Osječko-baranjskoj županiji zabilježeno je oko 138.000 poziva, što je u prosjeku 380 poziva dnevno, a 2/3 tih poziva zahtijevalo je reakciju nadležnih službi. Ako se nađete u situaciji da zatrebate pomoć hitnih službi prilikom poziva na 112, dispečerima s druge strane veze najvažnija je vaša smirenost, a od informacija lokacija na kojoj se nalazite. Općina Podgorac sa svojih 12 milijuna kuna proračunskih prihoda uz dobro planiranje i korištenje sredstava iz EU fondova uspijeva stanovnicima osigurati potrebnu infrastrukturu. Načelnik općine Goran Đanić ističe kako je projekt vodovoda gotovo potpuno završen, a uskoro će se privesti kraju izgradnja kanalizacije. Kao i u mnogim mjestima u Slavoniji, i njih muče problemi odljeva stanovništva, no u Podgoraču se protiv toga aktivno bore. U pripremi otvaranje poslovne zone u kojoj će se zaposliti najmanje 100 stanovnika, a općina u punom iznosu sufinancira izgradnju kuća za mlade obitelji. Napore općine u osiguravanju potrebnih uvjeta za kvalitetan život pozdravio je i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić, koji je istaknuo kako se županija uključila u sufinanciranje izgradnje kružnog toka u Budimcima. Zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Željko Cirba i zamjenik glavnog direktora HUP-a Bernard Jakelić potpisali su ugovor o sufinanciranju programa usavršavanja menadžera Puma. Vukovarsko-srijemska županija u suradnji s Hrvatskom udrugom poslodavaca ovaj program provodi 11. godinu zaredom, a do sad ga je pohađalo oko 2000 polaznika. U 2016. je održano 7 seminara sa 182 polaznika koji su ovakvu vrstu edukacije ocijenili odličnom ocjenom. Smatramo da je znanje vrijedno i bitno, a u ovoj teškoj gospodarskoj situaciji i ovaj program mali znak da se zajedno može dosta napraviti. U našoj županiji i cijeloj Hrvatskoj je trenutno najveći problem iseljavanje mladih i odlazak mladih kadrova. Stoga moramo napraviti sve što je u našoj moći zajedničkim snagama da se ta situacija zaustavi, da mladi ostanu u Slavoniji, Baranji i Srijemu i da ovdje vide svoju perspektivu, istaknuo je zamjenik župana Željko Cirba. Vlasnici autoškola nezadovoljni su jer i dalje nisu uključeni u radnu skupinu koja radi na izmjenama novog pravilnika o osposobljavanju kandidata za vozače. Smatraju da bi trebali imati pravo glasa, zbog čega osnivaju strukovne grupacije autoškola pri Hrvatskoj gospodarskoj komori kako bi nastupali prema mjerodavnima u vladi, a u prvom koraku traže objašnjenje direktive EU o uslugama na tržištu. Vlada naime u sklopu reformi namjerava ukinuti minimalne cijene autoškola, što bi moglo dovesti do pojeftinjenja obuke vozača. Zakon bi trebao omogućiti lakše otvaranje autoškola, kojih sada ima 350, ali i lakše kažnjavanje onih koji ne rade po propisima. Donošenje zakona očekuje se u svibnju, pa iz autoškola požuruju sa svojim mjerama i najavljuju plenarnu sjednicu novog udruženja autoškola za kraj veljače. Stručni ocjenjivački sud Udruge sportskih društava općine Petrijevci u svom već tradicionalnom 22. izboru najboljih sportaša i sportskih kolektiva u protekloj godini izabrao je rukometašicu ženskog rukometnog kluba Petrijevci Arijanu Crnobrnja i nogometaša NK Satnica i Satnice Branimira Rebrinu za najbolju sportašicu, odnosno sportaša u 2016. Na svečanosti proglašenja načelnik općine Petrijevci Ivo Zelić posebno je priznanje uručio predstavniku ženskog rukometnog kluba Petrijevci kao najboljem sportskom kolektivu u 2016. Kao perspektivni sportski kolektiv u protekloj godini proglašeni su muški rukometni klub Petrijevci u mlađoj kadetskoj kategoriji te juniori nogometaši NK Omladinac iz Petrijevaca. Zaslužnim sportskim djelatnikom općine Petrijevci za dugogodišnji rad u razvoju sporta za 2016. proglašen je rukometni djelatnik Ilija Ivanković. Jutarnje temperature i dalje su prilično niske, no vremenske se prilike postupno mijenjaju. Biće to primjetno već sutra. U utorak ujutro u Slavoniji će se mjeriti oko -6°C, no danju će biti pretežno sunčano nakon što se raziđu jutarnja sumaglica i kratkotrajne magle. Vjetar većinom slab. Dnevna temperatura bit će u laganom porastu, pa će se u Slavoniji sutra kretati oko 7°C.